Evo, dragi prijatelji, dragi Hrvati, dragi turisti, evo, cijela Hrvatska, možda i svijet, bruji o jednoj cesti koja je zaintrigirala javnost od portala dalmatinskih do portala svjetskih do portala europskih. Prava istina o toj cesti je ovako. Evo, krenimo od početka, evo ja ću vam pokazati. Kao što vidite, ovdje se rade brodovi kalafatski, da se ta cesta nije izmjestila. Gospodin koji ima parcelu ovako je sada, on bi digao zid, ne bi bilo mogućnost prilaza ovoj parceli. Či imamo tri vlasnika sa desne strane i imamo tri vlasnika sa naše strane. Ljudi su podnijeli zahtjev da se cesta izmjesti, da bi svima bilo interesu. Ovdje tu, kao što vidite, je građevna zona općine Murter Toni donešena 2004. godine. Bez pristupnog puta ove čestice su bezvrijedne jer je ova cesta stara dijelila zonu na dva dijela. Znači, da cestu nismo pomakli, gospodin sa desne strane bi digao zid, napravio svoju kuću kao što planira i ovi svi ljudi sa ove strane, ova trojica, bi ostali bez javnog pristupa cesti. Znači, ako imate građevnu česticu, a nemate javni put, nemate ništa. Vi ne možete dobiti građevnu dozvolu bez da nemate javni pristup cesti. Iz toga razloga općina Murter je pokrenula ovaj postupak. Znači, dobili smo zahtjev, iza zahtjeva smo omogućili građenje ceste privatnom investitoru koji je platio svojim novcem, gdje ću vam pokazati račun, koji je plaćen Hrvatskim cestama koje su gradile ceste naše i u isto vrijeme su zgradile ovu cestu. I treće, zamjena javnog dobra, znači ovo što je bilo javno smo izuzeli iz javnog dobra, a ovu drugu njegovu stranu smo prebacili u javno dobro i sklopili smo ugovor o zamjeni čestica. Svi pričaju o elaboratu nerazvrstanih cesta. Elaborat nije potreban ako se radi izmjena ceste, ako se radi zamjena parcele za parcelu. Ovo su male parcele, ja ću vam pokazati poslije u papirima, da se vidi da općina Murter i Toni Turčinov osobno radi transparentno. Modus operandi općine Murter je pravilno, konkretno i pošteno. Modus operandi HDZ-a u cijeloj Hrvatskoj koji su me prozvali da sam općinskim novcima napravio ovu cestu nije istina. A i zato ću pokrenuti tužbu, jer dosta je više HDZ-ovskih uhljeba i da HDZ vrši pravdu na onima koji rade pošteno i konkretno. Od mene ćete samo dobiti korektne, poštene i kvalitetne papire. I sve ćete vidjeti da je sve transparentno. Toni Turčinov, Marko Jelić za Šibensku županiju rade transparentno. Za razliku od gospodina Gorana Pauka i njegove ekipe koja me prozvala, samo da bi dobila političke poene, e to tako neće ići. Gorane, gubiš ove izbore. Znači, problemi s cestama nisu samo u Murteru, gospodo. Problemi s cestama su u Šibensko-kninskoj županiji. Gospodin Goran Pauk, 20 godina i HDZ obećavaju brzu cestu Šibenik-Knin. Gdje je ta cesta, gospodine Pauk? Gospodine Dujiću, obećavate, lažete svoj narod. Marko Jelić u prvom mandatu će napraviti tu cestu. Ljudi, ja vam iskreno govorim i konkretno, nemojte vjerovati više HDZ-u. 20 godina laži i Gorana Pauka je dosta. Znači ovako, 15.1.2020. godine smo zaprimili molbu u općinu da ovu istoimenu cestu prebacimo u ružičasti dio, u žuti dio, da bi se ova parcela objedinila u veću parcelu. E, s tim da bi ove tri parcele koje se nalaze u građevinskoj zoni, znači građevinska zona općine Murter se nalazi do tu, ovim parcelama smo dignuli vrijednost za 100%, jer one imaju pristupni put. Prije nisu imale pristupni put, jer ih je komadala parcela žuta. Zamjenu čestica smo dozvolili samo u slučaju da gospodin vlasnik firme Agent Žut 21 sam plati onu cestu koju smo vidjeli, koju smo razgovarali. Znači, ovo je vrijednost ceste, izradio su je ceste Šibenik i gospodin je platio 17.000 kuna. Znači, ono što je HDZ optužio mene. Općinski HDZ općine Murter Toni na čelu sa Antem Turčinovim je optužio načelnika da je on općinskim novcem financirao cestu, a ovdje je jako dobro vidljivo da je privatni investitor platio uređenje i asfaltiranje ceste. Iza toga imamo skidanje statusa javnog dobra, prebacivanja javnog dobra sa
sa rozoga na žuto i iza toga sklopljen ugovor o zamjeni tih čestica općine Murter Kornati sa privatnim investitorom, jer činjenica je da ne treba geodetski elaborat, a to su potvrdile dvije geodetske firme, a jedna od njih je Adrikon Šibenik, koju vodi Jure Skračić, koji je stručan i rekao da ne treba raditi geodetski elaborat, nego se samo može zamjena čestica napraviti. Znači, da bi sve bilo transparentno i korektno, javio se gospodin iza koji ima česticu prije gospodina o kojemu razgovaramo, da isto želi zamjenu čestice. Općina Murter Kornati je odgovorila da može, da nije problem ako će gospodin, kao i navedeni gospodin, sam platiti račune izgradnje ceste i zamjene čestice. Ja kao načelnik godinama pomažem ljudima i svakomu ću izaći u susret ako je to zakonski moguće i ako se ne oštećuje nikoga i javnu stvar ili nikog drugog moga sugrađanina ili sumišta. Općina Murter Kornati, kao i svi njezini službenici, rade transparentno i po zakonu, a sa ovim smo pokazali da svi oni koji nas žele srušiti i koji ne žele dobro Murteru pokušavaju na sve načine, ali to nije istina. Evo, s ovim smo dokazali da sve radimo transparentno i zato ljudi, nezavisne ekipe i nezavisni ljudi su oni koje trebate podržati diljem cijele Hrvatske. Mi nemamo vodstvo stranke, iza nas niko ne stoji, mi samo radimo za svoje ljude.